Veličanstvenom izvedbom opere Industrijale, spektaklom buke i svjetla, Rijeka je ove subote postala Europska prijestolnica kulture. Nastala prema glazbenom predlošku riječkog umjetničkog dvojca Josipa Maršića i Zorana Medveda, opera Europi i svijetu poslala poruku o vrijednostima Rijeke i njezinih građana. Tolerancija, ljubav, sloboda i antifašizam tek su neke od tih poruka. Cijeli koncept je bio da ne moraš blejiti u stage i kao tamo je sve, nego da je cijela luka je stage, cijeli grad je stage, cijeli grad je galama i svako može nekako sudjelovati, emotivno ili čak aktivno i fizički. Na velikoj pozornici na De Franceskijevom gatu u Riječkoj luci nastupilo je više od 100 izvođača. Bio je predivan osjećaj biti na ovako velikoj sceni sa svim ovim izvođačima, zborovima, gostima iz Finske i orkestrom i cijelim pogonom ljudi. Mislim da je ovo od velike važnosti za Rijeku zato što će se grad kulturno obogatiti kroz cijelu godinu i vjerujem da će i građani Rijeke, a i ljudi iz Hrvatske i možda i šire dolaziti u Rijeku posjećivati kulturne sadržaje grada. Podatak da je otvorenje usprkos kiši pratilo više od 20.000 ljudi dovoljno govori o interesu građana i to ne samo Riječana. Otvorenje je bilo fenomenalno. Baš naježila sam se nekoliko puta i kako je rekao redatelj Dado Matanić, to se ja mislim nigdje ne bi moglo dogoditi u Hrvatskoj osim u Rijeci. Mi smo svi uživali u ovoj izvedbi i drago nam je, a smatram da Rijeka i zaslužuje ovako nešto moderno, futurističko. Mislim da to ne znam kad će se idući put dogoditi da bude neki hrvatski grad prijestolnica kulture. Evo, mi smo imali sreće da budemo mi to i mi smo naročito ponosni što smo imali priliku sudjelovati na otvaranju te manifestacije. Otvorenje pratila je novinarka britanskog Guardiana Mary Novaković. Kaže kako je činjenica da je Rijeka Europska prijestolnica kulture iznimno bitna i za razvoj grada kao turističke destinacije. Cultural city breaks are a big business and British visitors, for example, they love a city break. So you go somewhere where you can find culture, you can find really good food, and we know that Rijeka does food very well. And when the weather gets warmer, you have a few beaches here as well. You can go down to Opatija, you can go over to Krk. U sklopu projekta Europske prijestolnice kulture u Rijeci se grade i otvaraju nove zgrade i objekti namijenjeni kulturnom sadržaju. Cijelogodišnji program donosi više od 600 kulturno-umjetničkih i ostalih događanja, u čijem stvaranju sudjeluje preko 300 ustanova i organizacija iz Hrvatske, ali i drugih zemalja Europe i svijeta. Ovakva međunarodna promocija, odnosno toliko koliko se čulo za Rijeku, nikad se nije moglo čuti, niti se to ikada moglo kupiti. Relativno nepoznat grad do sada, tranzitni grad za dosta razvijenu turističku regiju na morskoj strani, sad postaje sama atrakcija i to se već vidi od samog otvorenja. Popunjeni su gotovo svi kapaciteti, susjedna Opatija poznata po hotelima otvara 2-3 mjeseca ranije hotele, dakle već sad vidimo koliko to znači za turizam. Očekujemo isto danji porast prometa pored Europske prijestolnice kulture, isto sa otvaranjem novih objekata. Tako da u Rijeci otvaramo ove godine 2 hotela, hotel na Tuniću i hotel Hilton koji se otvara na Costabelli. No naravno, to je jedna iskra koja će nam poslužiti, nadamo se, i za nakon 2020. godina, gdje naravno očekujemo i daljnji kontinuirani porast, no kao što sam napomenuo, 2020. godina će biti jedna izuzetna godina za Rijeku, pa ne i za Hrvatsku. Na području bivše tvornice Rikard Benčić obnavljaju se 3 zgrade industrijske baštine, gdje će novi dom imati gradski muzej i knjižnica, te dječja kuća namijenjena razvoju dječje kreativnosti, prva takve vrste u Hrvatskoj. Muzej moderne i suvremene umjetnosti u svoje prostore u Benčiću već uselio, a predstoji njegovo širenje na ostatak prostora unutar postojeće zgrade. Riječ je tek o dijelu ulaganja u infrastrukturu teških 40 milijuna eura, od čega je pola osigurano iz europskih fondova. Da nema ovog projekta, dakle, ta cijela infrastruktura bi se vjerovatno napravila u nekom razdoblju od narednih 10-15 godina, a ovako, zahvaljujući ovom projektu, dobit ćemo nešto što bi čekali još godinama. Počelo je spektakularno, a detaljno razrađen program jamči da u Rijeci neće manjkati kulturnog i umjetničkog uzbuđenja kroz čitavu 2020. Kulturno nasljeđe ostaće i za naredne godine, a s time i velike prilike za turistički rast.